Pozdrav svima, ovdje je Omar sa omizio.com i danas ću vam pokazati Appleov Airport Express Base Station Router. Airport Express je druga generacija Appleovog popularnog AirPlay routera koji je izbačen u prodaju polovinom 2012. godine. Ovo je dual band 802.11n router koji u isto vrijeme kreira Wi-Fi mrežu putem bežičnih bendova od 2,4 GHz i 5 GHz, što mu isto vrijeme daje odličnu brzinu, a i domet. Kao što vidite i kao uvijek, Apple se potrudio oko ambalaže, tako kao i ostali Apple uređaji, i ova je zapakiran na odličan način. U kutiji se osim routera mogu naći kabel za struju, te upute za setup, koje vam zasigurno neće biti potrebno ako imate jedan drugi Apple uređaj. Kao i sve što Apple pravi, spajanje ovog routera na moju kućnu mrežu je bilo jako jednostavno, te mi je trebalo nekih možda 5 do 6 minuta. Najduže je vjerojatno trebalo za spajanje kablova i ukucavanje lozinki na nekih 10 uređaja koje imam. Ako ste imali prilike vidjeti ili držati Apple TV, onda vam je već vjerojatno jasno da ovaj router izgleda potpuno isto kao Apple TV, samo što je bijel. S prednje strane možete vidjeti samo LED light koji vam sugerira status konekcije, te pokazuje kombinacije između zelene, crvene ili narančaste boje, ovisno o konekciji. Ozada možemo naći konekciju za struju, konekciju za DSL kabel modem, Ethernet port i tu je naravno i USB port koji vam dozvoljava da bežično spojite bilo koji printer. A jedna od značajki koju nećete naći na drugim routerima je AirPlay konekcija za bilo koji zvučnik, koji nakon spajanja s ovim routerom postaje AirPlay zvučnik, te na njega možete slušati glazbu potpuno bežično putem routera. Od drugih funkcija značajno napomenuti da ovaj router dozvoljava da napravite zasebnu mrežu za goste sa potpuno drugačijom lozinkom, što naravno možete naći na mnogim modernijim routerima. Jedna od stvari koja bi mogla biti problematična nekima je to što Airport Express router ima samo jedan Ethernet port i s obzirom kako Apple izbacuje ovu tehnologiju sa svojih laptopa, čudi me da ima i taj jedan. Međutim, to bi definitivno mogao biti problem za neke. Jedan od velikih pozitiva, baš što se tiče mene osobno, je to što se routeri bežične konekcije mogu kontrolirati putem iOS aplikacije ili malog programa koji već dođe na Macovima, a koji možete skinuti za Windowse. Nakon 3-4 dana testiranja, moram se pohvaliti da je performansa ovog routera odlična i puno bolja nego što sam očekivao. Nema više gubljenja konekcija, internet brzine između uređaja su vidno brže, a i domet je dosta bolji. Naravno, to je usporedbi sa mojim više od 5 godina starijim WNR 2000 Netgear routerom. Sve u svemu, odličan jednostavan router koji možete naći na Apple Store za $99.